Dinama. To je bila razgovor, a oni su plasirali između oca i sina. Taj odnos je trajao 22 godine. Ja sam ponosni sin Mirka Barišića, on je moj ponosni otac. Ta bezočna đubra, Antolići i slični, ti guzelisci, ti dodvorice, ti rektalni alpinisti, oni su tog čovjeka izmanipulirali da je taj čovjek koji je toliko dobro napravio za Dinamo postao problem Dinama. Jer on sad ne može pobjeći, ja mu i to moram reći. Pa to se dešava u klubu kojem je on formalno danas predsjednik. Što je on danas napravio kao predsjednik da tog luđaka Antolića zaustavi? Što mu se to dogodilo u glavi da juriša protiv svojih ministara? Njegovi ministri su članovi skupštine koji su ga izabrali. On je došao na krilima članova skupštine, oni su ga izabrali za predsjednika kluba. U čije ime je dozvolio da svoj ugled i svoj život sa 80 godina, 7 godina da tim fukarama u ruke? I ja molim članove skupštine kad dođe na red ta skupština da ga ili ostave za predsjednika kluba dok je živ ili da ga izaberu za doživotnog počasnog predsjednika Dinama sa svim ovlastima, jer njemu je Dinamo relikvija, njemu je Dinamo život i on nije operativno sposoban danas sa 87 godina vodi Dinamo, to je nemoguće. To zna svaka budala, to mu ja kao sin kažem. Ali on je toliko dobar čovjek i toliko pošten čovjek. On je takav Dinamovac da on zaslužuje da mu se u Dinamu tepih stavlja ispred vrata kad ulazi u klub. Ali on je nažalost sada postao, s obzirom da obnaša funkciju predsjednika kluba, nažalost destabilizator Dinama u rukama ovog kriminalca Dinamovac.